Dragi naši slušatelji, u programu Radio Ogulna pozdravljam jednu mladu zvijezdu koja hrabro korača glazbenim stazama pod hrvatskim nebom, Dalibor Herceg. Dalibore, lijep pozdrav, dobrodošao u program Radio Ogulina. Veliki pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Ajmo, Dalibore, mi imamo naše slušatelje upoznati s par autobiografskih podataka. Tko je Dalibor Herceg, koliko se bavi glazbom, što radi, gdje je, odakle je? Ja sam iz Karlovca, bavim se glazbom već dosta dugo vremena, inače završio sam Muzičku akademiju u Zagrebu, a zadnjih recimo godinu i pol dana gradim svoju tu pjevačku karijeru. A sam rezultat toga je i nedavno objavljeni album Programiran da budem tvoj. Odlično. A nekako je sve započelo s pjesmom Sutra je novi dan još 2007. godine, onako malo detaljnije i eksponiranije, je li tako? Tako, to je bio moj prvi singl koji se zavrtio na radiju i eto, tad je to sve zapravo u neku ruku počelo, no međutim eto, bilo je različitih onda i prekida i povrataka i tako, no međutim u zadnjih godinu i pol je onako ozbiljnije to sve krenulo. Reci ti nama, dakle, novi album je izašao, tko je radio, kakav je album, ekipa koja je na njemu? Album ima 12 pjesama, inače sam autor znači glazbe, aranžmana, kompletne produkcije i ja osobno, dok je tekstove pisao Dubravko Vekić. Imamo također jedan novi single, to je Otkrivam još jednu laž, gdje je također sam ja znači autor glazbe i same produkcije, no tu je tekst pisao Jovan Jakovac. Dobro. Dalibore, reci nam kakve su reakcije publike, imali povratnih informacija? Pa, ljudi koji zapravo prate moj rad zadnjih znači godinu i pol dana već su dosta upoznati sa svim tim pjesmama, obzirom da za 6 pjesama je već snimljeni nekakvi promotivni video spotovi. Za posljednju pjesmu Kapi kiše je snimljen spot krajem prošle godine i eto, zavrtila se dosta dobro što na regionalnim televizijama, tako i na CMC-u čak. Koliko je danas teško probijati se? Postoji li neka ovako potpora koja je dobrodošla? Tko pomaže? Treba biti uglavnom uporan, treba se pojaviti vjerojatno na pravo mjesto u pravo vrijeme. Pravila nekog nema. Znači mora se jednostavno boriti jer mladih glazbenika ima jako puno. Treba jednostavno naći, znači biti u pravo vrijeme na pravo mjesto, a? Upravo, da. Dalibore, tko je uzor ovako? Postoji li netko tko ti je onako zvijezda vodilja na našoj hrvatskoj glazbenoj sceni? Ja vrlo uvažavam zapravo sve starije kolege, osobito one koji jako dugo traju znači na hrvatskoj glazbenoj sceni ili recimo sceni u našoj cjelokupnoj regiji. Ne bi nikog posebno izdvajano, međutim svima se zapravo divim jer treba zbilja imati dovoljno kvalitete da bi se opstalo zapravo. Ima li kakvih gaža, koncerata, nastupa? Prošle godine sam nastupao na nekoliko festivala, između ostalog i na ovom karlovačkom festivalu Vaga i na Dark Festu. Također nekim humanitarnim eventima sam bio, a također i eto ove godine se priprema nešto slično, a preko ljeta vjerojatno i malo intenzivnije. Odlično. Kakvi su planovi za dalje? Di se Dalibor vidi godinu, 2, 5, 10? To piše vjerojatno u zvijezdama, samo to ne znam zbilja ni ja. Aha. Uglavnom ostaje dalje u glazbi, to je najbitnije, stvarati. To definitivno. Ništa, Dalibore, mi ti u ime cijele ekipe Radio Ogulna želimo puno uspjeha, uživat ćemo u tvojim novim pjesmama, poglavito novom singlu i sa svakom novom informacijom tu smo, javi nam se i rado ćemo te ugostiti. Hvala vama što ste me ugostili u vašoj emisiji. Pozdrav, do slušanja, bog! Pozdrav! Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žudnja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima
očima ne vidim više onaj stari sjaj. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Više o tebi razmišljam. I neka kiša pada, neka sunce sja, bez kišobrana na ulici ti i ja. Samo ti i ja. Neka kapi ode, gase naše vrele dodire. Od danas tvoje usne nisu više nevine. Neka stane sve, neka ljudi govore, dok kapi kiše peru stare ulice. Putu, dok gubim se u tvojim očima. Baš me briga što će reći svi, osim tebe svi drugi su nebitni. Tako nebitni. Neka kapi ode, gase naše vrele dodire. Od danas tvoje usne nisu više nevine. I baš nas briga, neka stane sve, neka ljudi govore, dok kapi
nas briga, neka stane sve. Neka ljudi govore